Čini se da je težnja svih stvari u svemiru da osciliraju oko točke ravnoteže. Recimo, planeti koji su u potpunoj ravnoteži potpuno su beživotni, baš kao i ljudi. No, mjera je ključna riječ. U trenutku kad se nađemo previše izbačeni iz ravnoteže, mentalne, fizičke, emocionalne, energetske, naš sustav, tijelo, um, to signalizira dramatično i neugodno. Taj signal zovemo bolest. On je znak da se moramo pobrinuti za sebe. No, kako to učiniti nije uvijek jednostavno otkriti. Možda je to trenutak da se zapitamo, znamo li nekog stručnjaka za ta pitanja? Doista, tko je najveći stručnjak za ravnotežu kojeg znamo? Sustavom eliminacije neumoljivo se stiže do samo jednog odgovora. Priroda sama. Pokazala se dobrim inženjerom, dobrim gospodarom, pa kako ne bi bila i dobar liječnik. No, na prirodu kao liječnika danas se najčešće gleda ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Tomislav Petrušić, ajurvedski liječnik iz Zagrebačkog ajurvedskog centra Somalata. A središnja tema ajurvede jest ravnoteža i priroda kao liječnik, čemu se mi posvećujemo večeras, a tradicionalni medicinski sustavi tome su se posvetili odavno. Dobro večer. Dobro večer. Neke stare ideje danas su već i zaboravljene ili ih zapravo ne živimo u praksi, pa pitanje koje bi možda nekom izgledalo besmisleno prije 30, 50 ili 100 godina, danas više nije tako besmisleno. Naime, otkud je nastala i koliko uopće stara ideja da priroda liječi, a onda ćemo vidjeti na koje načine uopće to ona radi. Pa ja vjerujem da ta ideja, znači općenito mikrokozmosa u makrokozmosu i nekog ideja holizma, stara je koliko i čovjek. Znači, uvijek je čovjek težio, s obzirom da nije imao ovakvu danas tehnologiju, ovaj moderan svijet globalistički kojim mi danas živimo, nije to imao kod sebe, neki živio u prirodi, bio je dio prirode, osjećao je tu prirodu i koristio ono što je bilo na njegov dohvat, a to su resursi prirode. Znači, počevši od sunca, počevši od vode, znači kao nekakvih elemenata, osnovnih elemenata ili zemlje kao blato, znači to se koristilo isto tako na najjednostavnije načine u svrhu liječenja. Uostalom, i ti prirodni izvori energije ili kako god je nazivamo, znači voda, toplina, sunca ili bilo čega drugoga, naš se koristi i danas isto tako u modernoj medicini, u fizikalnoj terapiji. Pa dobro, poznato je već na tržištu knjiga, naslov je poput "Vi niste bolesni, vi ste žedni", koji je jedan liječnik napisao otkrivši sve nevjerojatne učinke redovitog pijenja obične vode i koje je potkrepio medicinski objasnivši mehanizme koji za toga stoje. Povijest helioterapije ili principi pomoću kojih su ljudi se liječili samo izlaganjem suncu, koji su bili izuzetno razvijeni u Europi sve do polovice stoljeća. Da ne pričamo o običnom disanju na koje na nevjerojatan način zapravo poboljšava ten, koliko sam uspio primijetiti kod ljudi koji radi vježbe disanja. To bi bila najprirodnija radnja. Pa ja bih i rekao da nam je Bog dao dvije metode koje su jeftine i najefikasnije. Možemo reći batina i post, post i detoksifikacija. One ništa ne koštaju. Uostalom, to su ne samo što su zdravstvene dobre tehnike, već su i u svim duhovnim praksama i tradicijama svijeta opisane kao najbolji alat duhovne promjene ili transformacije. Čim si na postu, već se detoksificiraš, zar ne? Apsolutno. Zašto su to dvije stvari? Znači, možemo reći ovako, znači post je, znači, jer je, tako kažemo, u različitim tradicijama je drugačije opisan. Mi u kršćanskoj tradiciji imamo onaj kršćanski post uz vodu i kruh, ali u nekakvim drugim tradicijama post na vodi ili post na bilo čemu. Imamo i danas ovaj post na prani ili post na solarnoj energiji, isto tako. Znači, ali ako govorimo o običnom postu, znači samo na vodi, već ste i spomenuli kako je voda zapravo, taj čovjek koji je to napisao knjigu, zapravo voda ima detoksikacijska svojstva. Uostalom, pomoći će, da tako kažem, na jednostavan način da sve ono što je toksično ili u nekoj mjeri višak u nama, nekakvim, kroz nekakve metaboličke snage tijela, da se što prije kroz sustave, da tako kažem, eliminacije fizičkog tijela, da izađu iz našega tijela. I ako pritom još ne unosimo nekakve nove namirnice koje eventualno u današnje doba svakako mogu biti zagađene, samim time
ubrzavamo taj proces liječenja. Zapravo, čim manje jedeš, tim si zdraviji. To bi se moglo pa svesti na tu formulu. Čisto zato se tijelo ne opterećuje. U principu, današnji svijet je bolestan od viška hrane, ne manjka. Mm-hmm. Danas svi ljudi na zapadu nemaju problem manjka proteina, već imaju problem unosa viška namirnica životinjskog porijekla, koji samim time proizvode sve ove moderne bolesti o kojima znamo, posebno krvožilne bolesti. Uh-huh. Znači, koji su nastali upravo prekomjernim unošenjem namirnica životinjskog porijekla. Uh-huh. Danas zapravo u našoj blizini nedostaju sustavi. Svatko nešto malo zna. Mi smo naravno na zapadu izloženi alopatskom sustavu. U Indiji, kao što znamo, postoje nekoliko paralelnih sustava. Vi ste zapravo jedan od dvojice ljudi, ako se u međuvremenu još nije pojavio, još koji stranac, koji ste završili ajurvedski fakultet na Šrilanci u trajanju nekoliko godina. I tako je taj sustav i tu u Zagrebu dostupan kroz ajurvedski centar Somalata. Na koji način se na ajurvedskom fakultetu uopće uči ta teza priroda kao liječnik? Da. Drugim riječima, kako se ajurvedski liječnici obrazuju da razmišljaju u tom stilu? Je li to na sličan način kao što se zbiva na našim medicinskim fakultetima kroz one, moram priznati, zastrašujuće količine informacije i knjiga, barem meni koje sam vidio kod svojih prijatelja koji su studirali medicinu, ili drugačije? Koji su principi iza toga? Koji su principi? Znači, moramo prvo naglasiti da je ajurveda kao i drugi tradicionalni sustav i holistički. Znači, prvenstveno uči se neko znanje, holističko znanje koje ima svoj, da tako kažemo, teoriju i praksu koja traje više tisuća godina. Znači, ajurvedska... Ne izgledate mi toliko stari. Ajurvedska medicina se, možemo reći, teorijom i praksom nije mijenjala tisućama godinama. Znači, nije došla svojim znanjem kroz neke, kroz sustav eksperimenata i pokušaja. Nego je to jedno znanje koje je bilo prije tisuća godina, to je dan dana znanje. Jedno što se promijenilo, to je sustav pristupa današnjem, odnosno modernom životu i prilagodba svemu tomim ovim vanjskim novonastalim uvjetima. Šta se još uči? Znači, u međuvremenu se uči sve ovo što uče i doktori zapadne medicine, misleći na ove osnovne medicinske grane kao što su patologija, anatomija, fiziologija, znači sve ovo što uče zapadni liječnici, plus tradicija, odnosno ajurveda. Ajurveda, kao što sam rekao, ima svoju teoriju. Prvenstveno, ona je holistička, to znači da je čovjek neodvojiv od svijeta. Znači, ajurvedski pogled taj da je čovjek, možemo reći, energija, kao takav ima neki svoj i prije početak, on je produkt prošlosti ovakav kakav je danas, a ovakav kakav šta danas radi i šta misli i bit će jednostavno stvara rezultate negdje u budućnosti, možemo reći. Po ajurvedi jedan svemir općenito je nastao jedno, da tako kažem, gradiranjem od suptilnog prema fizičkom. Isto tako ima svoj smisao, svrhu, kao i svaki pojedinac u njemu. Možemo staviti težište da je čovjek duhovno ili duhovno biće koje ima svoju svrhu kako spoznati sebe. Znači, jedan od prvih ciljeva ajurvede zapravo spoznaje čovjeka kao duhovnog bića. Znači, to je neovisno sad u bilo kojoj dogmi ili religiji, da tako kažem. Drugi cilj ajurvede je prevencija. A šta znači prevencija? To znači da svi svakodnevno izvodite nekakve aktivnosti u svakodnevnom životu, od ujutro kad se dižete, kako ćete se prat, na koji način, da li ćete možda vježbati, na koji način ćete uzeti doručak i tako sve ostale aktivnosti u najmanjih sitnica tokom dana. Samo ajurveda kaže na koji način ćete to raditi i dalje ćete vi to raditi kao čovjek. Samo pitanje načina koje to radimo. S obzirom na taj individualni pristup u ajurvedi, ajurveda, kako je rekla, znači da je čovjek nastao suptilnog, sve elementima, da tako kažem, kroz suptilne elemente nastali su ovi neki kemijski elementi. Ali možemo sada u grubo reći da je isto kao i tradicionalna kineska medicina, ajurveda govori o tih pet glavnih elemenata. Znači, možemo reći prostor ili akaši, znači zraku, vatri, vodi i zemlji. Znači, s obzirom da je zrak prostor, to je prvi element kojih nasto sve, jer da nema prostora, ne bi ovaj
elementi zraka, vatre i ostali ovi mogli uopće postojati. Znači oni su u nekakvom stanju nepostojanja. To se zove prvo stanje iz kojeg je nastao svemir, a isto tako i čovjek. Znači čovjek se sastoji od istih gradivih elemenata kao i cijeli svemir. Prema tome nije ni čudo onda da priroda čovjeka može izliječiti, jer je on dio te prirode. I sve ono što je potrebno čovjeka u toj prirodi, on može naći to u svome okolišu. To znači da su ajurvedski pripravci uglavnom biljnog podrijetla bez puno prerađivanja ili... Pa gledajte, ajurveda to vam je čuvena ona Hipokratova izjava koja je vjerojatno došla s istoka, jer to je ajurveda isto tako koja je starija od toga, kaže da je hrana tvoj lijek i lijek je tvoja hrana, to znači i koja je razlika između hrane, odnosno između otrova ili lijeka, jedina je razlika u doziranju i mjestu kom ćeš dati i svoj onoj individualnoj jedinstvenoj prilagodbi kako ćeš ti to primijeniti na nečim u praksi. Znači možemo reći da sve što možete vidjeti u prirodi nečemu služi. I to može biti lijek ili otrov. Nekad davno su bile razvijene tradicije travarstva od raznih vrsta trava koje se stavljaju na rane pa do raznih vrsta, danas ih imamo čak u obliku čajeva i slično. To su bile nekakve prakse koje su se prenosile praksom, usmenom, predajom, po selima i slično. Danas na neki način postoji tendencija da se sve te stvari proglasi čak pomalo opasnim. Naravno sam recimo čitao u novinama vijest kako gospina trava može biti opasna ako se uzima Prozak i zaključak je bio kako je gospina trava opasna, umjesto da je bio zaključak da se ne uzima Prozak i sve će biti u redu. Danas na neki način to travarstvo je sve manje dobija prostora u nekakvom, ne znam, prihvaćanju istinskih mogućnosti liječenja, mada danas imamo enciklopedije ljekovitog bilja koje kad prolistate vidite da skoro u svaku stazu, cestu ili šumu rastu ogromne količine bilja koje samo treba umrat ako ih uspiješ prepoznat, naravno. U kom smislu se biljkama konkretno koriste recimo bilo koja tradicionalna medicina? U ovom slučaju ajurveda, ali recimo da pričamo generalno. Ono što mogu reći da je razlika između ajurvede i običnog travarstva u nečemu, a to je to da je ajurveda napravila jedan sustav kojeg je u ono vrijeme nazvala kroz svoj način, kojeg mi danas to prepoznamo kao farmakološko djelovanje cjelokupne supstance, a ne samo ovih biljnih preparata. Znači, kako ona to radi? Znači, prvo je rekla da sva materija oko nas ima okus. Znači, sve što stavite u usta, to ima neki okus. To okus taj ima određenu djelovanje. To djelovanje je kroz jedan naziv koji se zove virija. Znači, to je potencija. Znači, ta potencija može biti hladna ili topla. Onda imamo guna koja se u ajurvedi zove, to je kvaliteta. Znači, sva materija ima neku kvalitetu koja će djelovati na određen način na naše tijelo. Onda ima vipaka. To je imamo okuse, odnosno prije toga okusi, imamo 6 okusa, to znamo, ono trpko, gorko, ljuto, kiselo, slano, slatko. Znači to su 6 okusa. Kako ti okusi djeluju? Znači kad mi nešto jedemo što je slano, kad prođe naš probavni sustav, prosred svih okusa imamo samo 3 osnovna digestivna okusa, a to su slano, ljuto i kiselo. Slatko, ljuto i kiselo. To je jedno. I još krajni zadnji opis ajurvedskog se zove prabava. To se zove specifično djelove. To ako znamo, recimo, jedan primjer. Znamo, recimo, da je neka biljka, recimo, kisela. Ali ona ne djeluje po nijednom principu ovoga prijašnjeg što smo opisali, već ima potpuno suprotno djelovanje toga. Recimo, to su nekakve, ružna, to je slično. To su nekakve specifičnosti. Znači, ono što gune, to su kvalitete, ima ih inače 41 opisan u vedskim tekstovima, u vedskoj filozofiji, da tako kažemo, ali 20 gurvadi guna su važne za ajurvedu. Znači, to su nekakve kvalitete koje su važne kroz ajurvedsko tretiranje. Znači, to može biti hladno, to može biti teško, to može biti suho, to može biti sluzavo. Znači,
sva materija ima te neke kvalitete. I zašto je to može biti nešto lagano, teško, to smo već naveli. Zašto je to važno? Jer recimo vi imate nekakav poremećaj koji recimo vam stvara sluz i to je težak poremećaj, pod navodnicima da tako nazovem. Znači vi morate apsolutno, to je pravilo ravnoteže. Znači morate davati supstance, namirnice koje daju lakoću, znači koje imaju elemenat, jako puno elemenata prostora, akaše ili vjetra, koji su lagani elementi. Tako da stvorite jednu ravnotežu u čovjeka. Ako ćete vi dalje uzimati namirnice u koje su sukladne, koje su jednake vaše vrsti poremećaja, vi ćete stvoriti veći poremećaj. Znači, Ayurveda, kao i cijeli svemir, vi u svemiru ništa ne možete dodati i oduzeti da to nema negdje nekakvu reakciju. Da li mi tu reakciju vidimo našim osjetima ili ne, to je sad upitno, ali to je nauk o ravnoteži. Znači, vrlo jedan zdravorazumski najam, nauk za razliku od ovog što ste vi rekli, ovaj modernog zdravorazumskog ponavnike, zaključaka koji su zapravo antilogički, nisu uopće prirodni. Recimo ovo što ste vi sad rekli, da su sad zaključili gospodina je trave ili prozak, zapravo da ne treba uzimati gospodinu travu nego prozak. To je jedno antilogičko, mogu reći protuprirodne razmišljenje i logika materijalnog svijeta. Dobro, travarstvo je inače dio svake tradicije na svijetu, jer čovjek je odvijek bio, čuli smo, upućen na prirodu, a i danas je, mada indirektno, jer je njen dio, naravno. Zato se danas najvećom ljekarnom na svijetu i naziva Amazona, ali zapravo je istina da takvih ljekarni ima posvuda oko nas. Sustavi i tradicionalne medicine njeguju holistički pristup čovjeka, istražujući njegov duh, um i tijelo. Vedske, tibetanske i kineske tradicije promatrale su čovjeka kao biće koje je neotuđivo od prirode. Pravilan unos prirodnih supstancija u organizam ključan je čimbenik u izgradnji zdravlja. Stari su narodi promatranjem prirode otkrivali ljekovite biljke i tako usvajali prva znanja o travarstvu. Ajurveda, tradicionalna indijska medicina, u svom nauku sagledava sretnu dugovječnost čovjeka i prirode. Dr. Maru Fatik, direktor je Ajurvedskog koleđa u Velikoj Britaniji, studija u sklopu sveučilišta Middlesex, koji je odnedavno dostupan i u Hrvatskoj. Znanje o biljkama najčešće je nastajalo intuitivno. Ljudi su meditirali i razvijali svoja razmišljanja, te su tako dolazili do spoznaja. U drugim situacijama do izražaja je dolazila metoda pokušaja i pogrešaka. Kada se netko osjećao loše i bolesno, tada ga se tretiralo s nekom biljkom. Ako je toj osobi poslije toga bilo bolje, naposljetku bi i ostali ljudi isprobali istu stvar. Sličan primjer imamo i kod životinja. Ako mačka ima pokvaren želudac, ješće travu i povratiti, pa će se poslije toga osjećati bolje. Dakle, priroda nas je opskrbila sa svime što nam treba i s njom možemo provoditi pokuse. Bile su to drevne tehnike s kojima se dolazilo do otkrića. Ljudi su gledali u ono što im je tada bilo dostupno i onda su to rabili. S pomoću intuicije i uma surađivali su sa svojim tijelom pokušavajući doći do željene promjene. Promatrali su koje trave dovode do kojih promjena. Ako bi netko imao groznicu, tada bi se rabili određeni lijekovi. Skuhali bi takav pripravak i pili ga, poslije čega bi groznica nestala. Hranu jedemo, ali u određenim situacijama i s različitim načinima možemo je rabiti i kao lijek. Hrana koja je na specifičan način utjecala na tijelo, prozvana je lijekom. Ti su se lijekovi poslije detaljnije istraživali s uporabom moderne tehnologije, pa je tako počeo i razvoj medicine. Stari narodi smatrali su da je priroda opskrbila čovjeka sa svim supstancijama i resursima koji su mu neophodni u održavanju zdravlja. Razvoju Ajurvede doprinijeli su drevni mudraci koji su razmjenjivali svoje spoznaje na zajedničkim skupovima i tako otkrivali ljekovita rješenja kod mnogih bolesti i tegoba ljudi. Ta su se znanja temeljila na travama koje su se mogle naći na tom području. Ajurveda se razvila u regiji Himalaja na sjeveru Indije. Većinu onoga što rabimo u Ajurvedi dolazi iz te regije. No, ta načela mi sada primjenjujemo i na druge zemlje. Načela su ista, no primjene se mogu razlikovati od zemlje do zemlje, jer priroda opskrbljuje svaku zemlju s potrebama tamošnjih ljudi.
Dakle, rabimo trave i lijekovi iz svakog specifičnog područja. Primjerice, pogledajmo Hrvatsku. Tu ima mnogo bilja. Odete li samo na lokalnu tržnicu, vidjet ćete mnogo tog ljekovitog bilja. Riječ je o prirodnim, lokalnim lijekovima koji nisu puno kontaminirani s pesticidima. Kako se tehnologija razvijala, ljudi su istraživali to lokalno bilje, uzeli određene supstancije i koncentrirali ih kako bi lijek postao još moćniji. Tako su nastali zapadni ili kemijski lijekovi. Oni su veoma koncentrirani i toksični. Oni su korisni za hitnu uporabu u određenim situacijama. No kada govorimo o općenitom razvoju i dobrobitima za tijelo, moramo gledati na stvari koje su manje moćne i manje toksične. Naše tijelo ima samostalnu inteligenciju da samo sebe iscijeli. Trebamo sagledati našu unutrašnjost i shvatiti naše potrebe kako bismo rabili ono što je dostupno u prirodi. Tako se možemo iscijeliti i promijeniti neravnotežu naše fiziologije. Naravno, ponekad ćemo doći do takvog iskoraka da ćemo morati rabiti zapadnu medicinu i kemijske lijekove. No, to nije ono što bi trebala biti naša svakodnevica. Imamo tu izreku u kojoj se kaže da je prevencija bolja od izlječenja. U Ajurvedi dosta učimo o preventivnoj medicini. Nepravilna prehrana jedan je od glavnih uzroka poremećaja ravnoteže organizma i nastanka bolesti. We eat sometimes when we are not hungry because we have to eat then and then we have indigestion and illness. Ponekad jedemo ne zato što smo gladni, nego jer smo jednostavno tako navikli. Tada može doći do loše probave i bolesti. Često jedemo samo zato jer i svi drugi jedu u to vrijeme. Ako ne uzimamo hranjive tvari za rast našeg tijela, ono će postati bolesno. Prva važna stvar je da uspostavimo pravilan apetit i prehrambene navike. Džumbir je jedna od dobrih biljaka koju rabimo u Ajurvedi i dostupna je svuda. Džumbir i himalajska sol veoma su dobri za ispravan apetit. Ako ih konzumirate, nećete imati problema s probavom i nećete se osjećati napuhano poslije jela. Neće biti ni problema s opstipacijom, niti ćete se osjećati lijeno tijekom buđenja. S pravilnim održavanjem prehrane osjećat ćete se zdravije. Sve na svijetu, uključujući čovjeka, ovu stolicu ili stol, sastavljeno je od elemenata. U Ajurvedi ih raspoređujemo u skupinu od 5 elemenata. Jedan od njih je prostor i kažemo da je veoma lagan. Tu su i zrak, voda, vatra i zemlja. Važno je kako se ponašaju uzorci tih elemenata, jer je naše tijelo sastavljeno od svih njih zajedno. Primjerice, elementi vatre dovešće do poremećaja metabolizma poput dijabetesa, probavnih smetnji i infekcija. Ti su se poremećaji dogodili jer smo uzimali previše tih elemenata, pa je takav životni stil doveo do neravnoteže. Sve to promatramo i analiziramo. Pazimo na hranu koju jedemo. Nauka o ljekovitom bilju istražuje mentalni ustroj i fizički izgled čovjeka. Definiranje individualnih razlika kod svake osobe ključno je za dijagnostiku i utvrđivanje elemenata koji su doveli do zdravstvenih tegoba. Every household knows some sort of medicine if they are feeling feverish. Svako kućanstvo zna za neke prirodne lijekove. Ako netko ima groznicu, skuhat će određeno korijenje. Piće ga i bit će mu bolje. Neće morati proživljavati cijeli ciklus groznice, što dovodi do poremećaja u našem tijelu. Svjetonazor se mijenja prema sve češćoj uporabi prirodnih lijekova koji mogu iscijeliti tijelo na ugodniji i zdraviji način. Ljudi se vraćaju tradicionalnim sustavima, jer su ti sustavi medicine uspjeli opstati tisućama godina. Evo nas opet kod priče o prirodi kao liječniku. Jednu dosta fascinantnu stvar sam naišao u knjizi jednog antropologa koji je bio iznenađen kad mu je taj njegov prijatelj šaman u Južnoj Americi rekao da obrati pažnju na jedan list koji liječi točno od jedne zmije. On se zapitao kako će znati točno o Amazoni koji list to jest kad ga zmija ugrize. Šaman ga je pogledao malo čudno, rekao mu pa zar ne vidiš da list izgleda isto kao ta zmija. Naravno, to je bio početak rušenja koncepata tom čovjeku. Danas oko nas često puta čak internetom znaju kružiti zanimljivi mailovi koji pokazuju u kojoj mjeri na biljke, povrće i voće koje određene organe liječe na neki čudan način upravo izgledaju kao ti organi. Što nas naravno dovodi do zanimljivih pitanja o prirodi stvarnosti, ali to nije ova tema kojom se danas bavimo. Drugim riječima, presjeci patlođana, paradajza, oraha koji izgleda kao mozak i takvih primjera ima na desetke, potpuno se podudaraju sa
onim dobrobitima koje te biljke nose. Neke liječe kosti, neke žile, neke služe za pojedini organ pa imaju njegov oblik i slično. To je toliko primjera ima takvih da zapravo na neki način čak slučajnost ili provizornost nekako isključena. Prepoznali i Ajurveda tu sličnost, kako bi rekli stari Indijanci, priroda nam se obraća kroz oblike i ovi primjeri voća i povrća doista to potvrđuju, tu njihovu prastaru tezu. Da, apsolutno da to Ajurveda prepoznaje. Imate li par primjera koji govore o tome u kojem smislu neko povrće ili voće svojim oblikom? Pa evo, jedan primjer što... koji mi pada na pamet, to vam je list ginkgo biloba. Recimo sad ginkgo biloba je dosta popularna, kod nas svi govori o tome. A recimo taj list ima baš onako specifične nabore kao mozak. Recimo, i to je poznati lijek koji se zapravo daje za cirkulaciju, za upravo za takve namjene. Ja bih rekao da to ništa nije neobično, s obzirom ono što ste vi rekli, ta priča bi nas mogla odvesti u neku drugu jednu dimenziju, ali možemo i poveznosti koje su sa Ajurvedom. Kao što je Ajurveda rekla da se čovjek i cijela njegova priroda, da su oni kao jedno te isto, sastoji se istih elemenata. Ja vjerujem da je svevišnja inteligencija čovjeku obdarila ga je sa svim potrebitim, što je njemu potrebno, sa svim izvorima, da tako kažem, hrane, energije, svemu ono što mu je potrebno da na neki način može preživjeti na ovoj zemlji bez uporabe bilo kakve tehnologije. Ne samo to, čovjek koji je podarila, u vedskoj filozofiji se kaže da je čovjek na samom pedijestalu evolucije svih oblika u svemiru. S obzirom da vedska filozofija govori da nema nikakve razlike između čovjeka, između kamena, između životinje u jednom elementarnom obliku, s obzirom da se svi sastojimo od njih. Jedna je razlika što je čovjek u svom savršenom obliku kojega već imamo, može spoznati da je to tako. Kamen ne može spoznati, životinje ne može spoznati. Znači, oni su svako, isti elementi možemo reći, ali na različitim evolucijskim ljestvicama. Prema tome, čovjeku je dano u tom svijetu u kojem smo iste inteligencije, jer priroda, čovjek, naše tijelo, da tako kažem, naše tijelo ima isto tako inteligenciju, sjećanja ima. To se zna po onome kada ljudima transplantiraju organe pa se počinje dobivati misli nekih drugih ljudi. Znači, naše tijelo je isto tako energetski otisak cjelokupne energije koja postoje u svemu ovome što vidimo. Tako da, opće mi nije čudo, ja bih rekao da su bilje i svemu ovome što nas može podsjećati na pojedine organi tijela ili na bilo šta drugo, pojavnosti u prirodi. Neka su ljudi znali iz pojavnosti na prirodi reći koje će biti vrijeme sutra. Jer su mornari znali, bit će oluja, danas je ono prekrasan dan, ono vedro i tiho nebo. Kaže, sutra nećemo isplove. Zašto? Kaže, evo, sutra će biti oluja. Razumijete, ja mislim da je to nam, cijeli svemir nam govori. Samo mi trebamo imati oči da bi to znali pročitati. Ja bih to rekao da su to nekakvi putokazi na našim životima koji nam pokazuju u kojem smjeru da idemo, šta je dobro za nas, šta nije dobro za nas. Jednostavno tako. Jer ako prihvatimo i malo usporedimo upravo što sam malo pripričao, kako određene biljke izgledaju kao nekakvi dijelovi tijela koji nam pomažu, zapravo nam je potreban jedan alat promatranja i zapažanja. Ali puno više od toga, evo primjerice kad smo već pričali o tom antropologu Jeremiju Narbiju, isto tako je on naveo priču o ljudima koji su se 40. godina našli u Amazoniji i pitali su se kako su uspjeli u ruđenici napraviti otrov kurare. Vrlo složen za napraviti, deseci sastojaka, kuhanje 48 sati, pritom otrovan, ali opušta mišiće životinja kad su pogođene i zahvaljujući njemu danas radimo operacije srca. Naravno, šamani su mi rekli, pa to su nam biljke rekle. Ovi su se dečki okrenuli, uzeli su svom kurare, danas se koriste sintetski, naravno, proizvodi nalik kuraru. Međutim, ostalo je neobjašnjeno, naravno, na zapadu, kako je moguće bilo da su biljke šamanima u njihovim vizijama rekli kako da rade složene sastojke. Dakle, te priče nam pokazuju na jednoj dubinskoj povezanosti sa prirodom, gdje je čak mogući neki oblik interaktivne komunikacije i zapravo pravog prosuđivanja znanja koje nije čak utemeljeno samo na promatranju i zaključivanju. Pa Ajurveda se zna, ona ima svoju povijest i ona se zna koji je prvi, znači da tako kažem, izvor Ajurvede. Znači, on nije nastao ovim što sam ja rekao istraživanjem, nego jednostavno to znanje dano kroz vedsku
znanost je dano u 100.000 sloka ili stihova, je dalo ajurvedsko znanje. I kao što sam rekao, nije se mijenjalo. Možemo reći isto tako da postoje ljudi koji imaju ekstra neka senzibilne sposobnosti i koji su mogli ući toliko duboko u stvar i materiju da bi imali komunikacije s tom. Kao što danas znamo, čak u Americi postoji terapeuti za pse i mogućnost koji imaju mogućnost komunikacije sa životinjama. I to je već sad, nije bez veza priča, nek sam sad već na nekoliko puta sam već vidio da je to vrlo ono jako dobro. I svi su zadovoljni i komunikacije i ljudi počeli razrješavati probleme sa svojim psima. što je najbolje, recimo, da sad ne nabravim to mi zvuči kao tipično nekako američki štos, ono. Više nisu psihoterapeuti samo za ljude, nego i za pse. Tako zvuči kao američki pa kanarinci štos, su vjerojatno sljedeći na redu. Uglavnom, htio bih reći da postoje očito ljudi koji su imali takvu sposobnost, oni su izvali riši, kako god, znači nekakvi, ajde da tako kažem, sveci, koji su mogli ući u prirodu stvari i jednostavno gdje bi im priroda komunicirala i govorila za šta je dobro i prave formulacije uostalom i sve formulacije u modernoj kemiji su proizašle iz jednog sna. Ja, da. Razumijete. Mm. Tako da to ne vidim da je to nešto posebno. I Tesla isto sanjao puno izuma i mnogi drugi istraživači su sanjali. Tako da postoje očito ljudi koji su bili sposobni u ovom stanju jave se spojiti sa prirodom, dobiti informacije i to koristiti. Šamani u Južnoj Americi su koristili određene biljke koje su proizvole pod navodnicima nekakva stanja, proširivali stanja svijesti, gdje su oni na taj način dolazili komunikaciju sa duhovima, kako bi oni zvali prirode, sa duhovima tih biljaka, gdje bi im oni govorili na koji način koristiti i za šta je to dobro. Pitanje prirode kao liječnika očito daleko nadilazi pitanje samih, kad kažemo priroda, danas mislimo na šumu, livadu i slično. Ne? Međutim, očigledno da to pitanje zapravo nadilazi samu pojavnost tih biljaka. Na kraju krajeva, inteligencija tijela koju ste spominjali, to je nešto što doista svi često imamo i često put se i oglušujemo. Često put nam čak nekak navike i tradicije govore suprotno. Recimo, kad je čovjek jako bolestan, baš mu se ne jede, a poznato je da su nam nekad ljudi govorili moraš jesti. Danas je zapravo jasno da se tijelo nema snage za varenje i pusti ga na miru da se izliječi. Drugim riječima, inteligencija tijela je nešto što je dovoljno osluškivati i već nas može, ponekad i neugodno doduše, navoditi na pravi put kroz jake i neugodne simptome koje zovemo bolest. Da, pa ja sam siguran da, kao što sam već napomenuo, da u ovom svemiru ne možeš ništa dodati, oduzeti, da to za negde nema nekakvu reakciju, da ovo svemir uzroka i posljedice. Cijela priroda teži i ravnoteži. Priroda će naći svoje načine. Mi možemo raditi šta god hoćemo. Možemo čak i zamisliti u našem slijepom egocentrizmu da možemo rukovoditi prirodom, da je možemo kontrolirati. Ali svi znamo da cijela tehnologija i sve što je čovjek do sada postigao u jednoj sekundi nestaje kada priroda pokaže svoje pravo lice. Bez obzira da li to bio potres, vulkan, tsunami, šta god to bilo. Znači to prestaje u jednom trenu. Cijela ova iluzija. Čovjek je dio te prirode. I njegovo tijelo, i njegov um, i kako god ga nazivali, njegove emocije teže miru i ravnoteži. Prema tome, sve što se događa izvan našega tijela, naše tijelo će napraviti da ostane uvijek u ravnoteži. Da li će tijelo to moći kompenzirati, vremenske uvjete ili bilo šta, šok, stres, neovisno, da li je taj neravnoteža na emotivnom planu, da li na mentalnom, da li na fizičkom. Naše tijelo uvijek nastoji održavati jednu ravnotežu. To je nešto što mi imamo prirodni urođeno, to je dio svemira. Jer da nije, možda svemir izgleda kao otečano, on je vrlo savršen. I da se samo jedan trenutak sve bi otišlo k vragu, jel tako? Samo jedna sekunda da se promijeni u orbitama, došlo bi do svega. To je točno onako kako treba biti, tako i naše tijelo, tako i naša prirodna urođena inteligencija. Mi samo moramo naći način kako da osluškujemo. I to je sve. Da, naravno, još bi samo tome dodao da mi se čini da je bit života u stvari oscilacija oko točke ravnoteže. Poznat je bio nas stručnjak James Lovelock koji je zaključio da su oni planeti koji su u ravnoteži u stvari mrtvi.
a oni koji su u neravnoteži neke vrsti, odnosno ravnoteži koja se stalno obnavlja poput zemlje, to su zapravo mjesta gdje se događa život. Dakle, jedna sitna oscilacija je preko potrebna, inače se pretvaramo u zombije. Kad smo već pričali o planetima, veza između prirode i zdravlja dakako nije samo nutricionističke naravi. Svi mi neprekidno plešemo u skladu sa tim strunama kozmičkih ritmova i sam pojam zdravlja, dakle, moguće je proširiti i izvan okvira odsustva vidljivih simptoma, pa čak i izvan okvira pojedinca. Tako sam barem ja to nekako shvatio. Jyotiši je posebna grana vedske tradicije koju tisućama godina rabe indijski mudraci. Sama riječ označava nauku svjetlu. Rabe ga za razumijevanje odnosa čovjeka i prirode. Riječ je o holističkom sustavu mjerenja vremena u kojem se prate ciklusi i energija prirode, te njihov utjecaj na filozofskom, civilizacijskom i individualnom planu. Zoran Pantalić već 20 godina istražuje Jyotiš. Predavač je kolegija o Jyotišu koji se održava u sklopu Hrvatskog studija Ajurvede. Jyotiš kao holistički pristup cjelokupnoj prirodi već u svom nastanku uzima cjelokupnu prirodu, dakle prirodu prirode, reći ćemo filozofski prirodu, uzima kao osnov funkcioniranja svega. Dakle, unutar njegovog pristupa mi zapravo vidimo da nije samo uzet centar, kugla zemaljska, kao što to obično smatramo za naš, da tako kažem, mjesto življenja, nego uzete su mnogo veće paradigme, uzet je svemir, uzete su planete, uzet je cjelokupan, da tako kažem, galaktički smjer kretanja oko nas i zapravo priroda je uzeta u tumačenju kao nešto što postoji, što se obnavlja, što nanovo nestaje i što ima sam ciklus obnavljanja. Jedna od mogućnosti interpretacije, da tako kažem, holističkog pristupa Jyotiša je da u prirodi vidi tri murti, to znači nastanak, održavanje i opet nanovo recikliranje stvari. No, Jyotiš kao jedan od, da tako kažem, većih sistema unutar Veda zapravo je jedna sutra, da tako kažemo, jedan izdvojeni moment, ali koji se sklapa idealno u cjelokupnu cjelinu. Nešto što je interesantno, da već u stari riši, dakle mudraci, znali su u principu koliko njegujemo ili koliko imamo znanja o prirodi, koliko je cijenimo, koliko je ona, a jest dio nas samih, toliko ćemo zapravo uspješno i znati prepoznati sve ono što se zove život i što se zove zapravo dobar život, što se zove kvalitetan život i u njemu prepoznati, da tako kažem, sve kvalitete. Vedska kozmologija Jyotiša promatra kretanje čovjeka i prirode kroz određena vremenska razdoblja, koja se nazivaju i jugama. Juge određuju kvalitetu života u vremensko-prostornom određenju. Juge su veliki, da tako kažem, planetarni momenti u kojima, da pače, planete ili cjelokupne, ajmo reći, galaksije dolazi u takav sistem u kome, naravno, vrše neke određene akcije prema, naravno, svemu, a naravno, kako smo mi dio svega, da, naravno, i prema nama. Unutar, da tako kažem, onog njegovog naučavanja o životu čovjeka, što je nama najinteresantnije, dana je možda jedna uputa kroz tisuće uputa Jyotiša. To znači da rastemo u svjesnosti, da rastemo unutar nas samih, da razumijemo ne samo prirodu, nego prirodu stvari. To znači da nismo samo dio uživanja prirode, nego da razumijemo zašto priroda tako djeluje na nas i na koji način joj to mi najbolje možemo vratiti ili se sa njome sroditi. Interesantne stvari koje su se naravno počele dešavati davno ranije, ali naročito u 20. i 21. stoljeću, to je zapravo jedan nesrazmjer između mogućnosti, dakle, same prirode i, da tako kažem, socijalnih događanja različitih vrsta 20. i 21. stoljeća. U jednome trenutku došli smo do situacije da zapravo prirodni resursi počinju dirigirati ostatkom, da tako kažem, ekonomske moći sveobuhvatnosti.
to mijenja puno filozofija, to mijenja puno svjetonazora i to nas sad stavlja po prvi puta u poziciju da počnemo duboko razmišljati. Nije li zapravo priroda stvari, kao što i jest, ali da sada stvarno razmislimo, onaj zapravo gradivni moment o kome ovisi sve ono što kasnije čovjek može steći, napraviti ili uživati unutar svog života ili na kugli zemaljskoj. Dakle, sama ta činjenica da smo dio prirodnog ciklusa, a da taj prirodni ciklus nismo do kraja razumjeli, ja ću reći na jednom nivou poštovali, na jednom nivou unapređivali, dovelo je do toga da sada nekako naglo, nekako brzo, nekako, kako bih ja rekao, da, brzo, na kraju krajeva je to riječ, moramo doći do načina kako da zadovoljimo naše prirodne prvobitne potrebe, kako da zapravo zadržimo civilizacijski nivo, a da zapravo ta priroda dobije šansu, ne samo šansu, nego da da onda nama šansu da mi nastavimo normalni život. Neuravnoteženo iskorištavanje prirodnih resursa i trend ekonomskog pada postavili su čovjeka unutar začaranog kruga. Tehnološki progres doveo je do stvaranja okružja koje izolira prirodu stežući obruč oko nje. Te bi proces mogao naposljetku dovesti do neodrživosti i pada cijelog sustava. Dakle, jedan prijelazni period u kome moramo opet ići prividno korak natrag, zapravo korak naprijed, to znači sačuvati, unaprijediti, dovesti opet prirodu do one funkcije da ona može samo reproducirati se, shvatiti sebe u tom momentu koji neće možda u svim trenucima nama biti lagan, koji smo naučili zapravo da smo vladari i da imamo uvijek onoliko koliko je nama potrebno. E, sada, taj prijelazak konačno do, kažem, momenta u kome ćemo se morati sroditi sa time da neće uvijek biti, nažalost, čak možda niti prirodnih resursa. U ovome trenutku nekako naša svjesnost, ja vjerujem u to, mora rasti i konačno dodirnuti taj nivo da se počnemo dogovarati na svim nivoima, da počnemo to razumijevati i da počnemo čovjeka vidjeti i opet ga uzdizati u onome dijelu da bi dobio šansu, da bi smo mi sami sebi zapravo stvorili šansu za novi život. Za novi život koji zasigurno po meni neće ličiti na ovo kao što smo mogli do sada raditi. Pokušao bih zamoliti sve ljude dobroga srca, dobre volje, ljude koji razmišljaju, ja vjerujem da su to svi, da zapravo ipak počnu razmišljati o prirodi stvari, da o prirodi stvari koja će svima nama, ukoliko doprinesemo, da tako kažem, poboljšanju međuljudskih odnosa, a s druge strane obratimo stvarno pažnju na tu prvobitnu prirodu, svima nama će biti bolje i ja vjerujem da i ekonomija i društvena događanja će krenuti boljim putem ukoliko sredimo ovu prvu i osnovnu bazu. Gdje se danas može ovako učiti znanje iz jedne perspektive, odnosno iz jednog očišta ili premise da je priroda ta koja liječi? Dakle, danas je to znanje disperzirano, na mnogim mjestima se nalazi malo tog znanja. Nešto u enciklopedijama, nešto neki ljudi znaju iz iskustva, nešto se sačuvalo predajom. Evo recimo, unutar makrobiotike ili kineske neke medicine, to znanje postoji na razini sustava. U kontekstu Ajurvede također ono dignuto na razinu sustava. U nekim drugim obrascima kultura, dakle pričamo o Africi, Južnoj Americi, isto je na razini nekakvog drugačijeg od našeg, ali ipak sustava. Znači neće što nije netko napabirčio pa zna komadić, nego netko ko razumije da jedna stvar u jednom trenutku radi, a u drugom ne radi. I slično. Jer naravno kad čovjek ima polu znanja, onda uvijek sve svodi na ono najjednostavnije što je vidio. Dakle, evo vidjeli smo doktora Marufa Atika, po njegovom izlaganju mogli se zaključiti da je naučena izlaganje. On je zapravo profesor, ponekad i u Hrvatskoj predaje. Kada, gdje, kako? On je inače direktor i profesor koji predaje na fakultetu, Ajurvedskom fakultetu u Londonu. Fakultet koji je pridružen Middlesex sveučilištu, državnom sveučilištu u Londonu. I tamo već od 96. godine djeluje škola, odnosno školuju se ajurvedski praktikanti, odnosno ajurvedski savjetnici na razini dodiplomskog, diplomskog i postdiplomskog, do postdiplomske razine.
odnosno model kojeg je izmislila, odnosno stvorila Svjetska zdravstvena organizacija sa indijskom vladom za školovanje ajurvedskih praktikanata na zapadu je prvi saživio u Londonu, odnosno u Engleskoj. Taj fakultet se sada proširio i na kontinentalni dio Europe, postoji u Belgiji, Amsterdamu, Njemačkoj i od prošle godine isto tako u Hrvatskoj. Mi smo isto počeli s takvom nekom vrstom trogodišnjeg do diplomskog studija ajurvedske medicine i po završetku jednostavno praktikanti će dobiti diplomu kada su studirali u Londonu. Što ljudi očekuju recimo kada dođu u ajurvedski centar Somalata i tamo se prvi put susretnu sa stvarima koje nikad nisu vidjeli, recimo dijagnostika pulsom ili neka razmišljanja koja su doista zdravo razumska, čak nekad se čine prejednostavno i očigledno kad ih neko saopći. U kojoj mjeri oni zapravo prigrle to što im je rečeno ili im se možda čini prebanalno i prejednostavno, vrlo često možda traže neka komplicirana rješenja. Kako uopće ljudi naučeni na jedan drugi sustav prihvaćaju tu ideju ravnoteže prirode koja liječi i jedan potpuno drugačiji pogled na njihovo zdravlje? Pa moram odmah reći da sve ono što je prirodno je vrlo jednostavno i logično. Sve ono što nije prirodno je vrlo komplicirano, nelogično. Znači, takav je cijeli naš sustav, tako i pristav. Ono što ste sami rekli, imate žgaravicu, hoće vam pasti na pamet da bi pojeli recimo papar ili ćete popiti rađe čašu hladne vode. Razumite, to je nešto vrlo logično. Znači, ono što sam ja rekao, to je u našoj prirodi da logično djelujemo. Često puta ja dobijem feedback od ljudi da su oni, ono sve što im ja kažem, da oni to znaju. Ali da jednostavno činilo mi se preglupo i prejednostavno. Da, ne samo to, nego im ili tražio neko da im to još jednom ponove pa da sebe shvate ozbiljno, ili im još treba nekakav neko da ih malo gurne da ode u tom smjeru. Znači, mogu reći da osobno u mojoj praksi, znači ja mogu reći da imam jako veliki postotak ljudi koji prihvaćaju ono čega im ja na neki način još više utemeljim u onome što oni misli. U ostalom, u Ayurvedi savjetnik, znači on nije liječnik, nego savjetnik, on jednostavno savjetuje čovjeka kako da pomogne sam sebe da se dovede kroz prehranu, stil života nazad u ravnotežu. Znači, to je cijela filozofija. Znači, ayurvedske biljke nikoga ne liječe. One samo pomažu našem tijelu da se vrati u stanje ravnoteže. To je vrlo jednostavno. Tu nema lijekova. Mi ne možemo govoriti o Ayurvedi o dijagnostici kao što je poznato u zapadnoj medicini ili nekakvim, lijekovima kao što je to u zapadnoj medicini. To su, da tako kažem, pomoćna sredstva kako da čovjek sam sebi pomogne da se vrati u to stanje prirodne ravnoteže. Ništa drugo. To je vrlo jednostavno. Tomislave, hvala vam i želim sreću vama i Centru Somalate do neke sljedeće prilike. Hvala vama. Hvala vama na pažnji, hvala prirodi na svemu čime nas stalno opskrbljuje i sad da se ne bismo ugušili u silnim zahvalama, mada zapravo toga nikad ne može biti previše, ali ipak želim vam laku noć.